Poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Pratite vijesti televizije Jadran. Na početku izdvajamo važnije teme. U Splitu svečano otvoreno Europsko sveučilišno prvenstvo u natjecanju u tri sporta. Split domaćin 400 studenata iz 27 europskih zemalja. Splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara primio je danas u Banovini veleposlanika Švicarske konfederacije. Pri završetku radovi na konzervaciji Zavjetne crkvice Gospe od Anđela u Imotskom. Na splitskim prokurativama sinoć je svečano otvoreno Europsko sveučilišno prvenstvo. Oko 400 studenata sa 64 sveučilišta iz 27 europskih zemalja natječu se u tri sporta – odbojci na pijesku, uličnoj košarci te sportskom penjanju. Natjecanja u ovim trima sportovima održavaju se na tri atraktivne splitske lokacije – na Rivi, Poljudu i Žnjanu. Dobrodošli u Dalmaciju! Dobrodošli u Split! Svečanom ceremonijom sportaša, scenskog nastupa plesnih grupa te videoprojekcijom na splitskim prokurativama otvoreno je Europsko sveučilišno prvenstvo, a građani Splita i njihovi gosti imali su se priliku upoznati sa najvećim europskim studentskim sportskim događajem. Tako su ovih dana studenti iz 27 europskih zemalja natječu u tri sporta, odbojci na pijesku, uličnoj košarci te sportskom penjanju. Mi smo dobili tri vrlo kvalitetne sportske discipline koje su i budućnost olimpijskog športa. Vi ćete vidjeti u sljedećih nekoliko dana kolika je kvaliteta sportskih natjecanja u ovim, rekao bih, neklasičnim sportskim disciplinama kao što je odbojka na pijesku, kao što je sportsko penjanje ili ti basket 3x3. To, ponavljam, je budućnost našeg športa i nema boljeg načina da ta budućnost bude upravo vezana sa najpropulzivnijim, najkreativnijim i najkvalitetnijim ljudima Europe. U dvojakoj funkciji su organizatora i domaćina, splitski gradonačelnik poručio je kako Hrvatska i splitska mladost zajedno sa ostalim kolegama iz 27 zemalja kroz sport imaju priliku učiti se zajedništvu, fair playu te sklapanju novih prijateljstava. Takvo mišljenje ima i Boris Maleš, prorektor za studente sveučilišta u Splitu. Split ovo zavrjeđuje kao najsportskiji grad na svijetu. Ljudi, nažalost, tu frazu su već počeli smatrati otrcano, međutim, to nije tako. To pokazuje ova manifestacija. Ovo je rezultat jednog velikog rada ljudi koji su osnovali Hrvatski akademski sportski savez, među kojima je naš Toni Gamulin kao predsjednik Splitskog sveučilišnog sportskog saveza i predsjednik Hrvatskog sveučilišnog sportskog saveza. Njemu i njegovom timu su sve zasluge pripadaju za organizaciju ovog eventa i svih prethodnih eventa, nadam se i budući. Za sve sudionike organiziran je bogat zabavni program kako bi im Split ostao u što boljem sjećanju. No predsjednik Splitskog sveučilišnog sportskog saveza ispričao nam je kako izgledala cjelokupna organizacija i kakve su reakcije sudionika. Izgledalo je pakleno, a što kažu, reće oni na kraju, prenijet će svoje dojmove svojim prijateljima, svojim kolegama na svojim sveučilištima i te efekte možemo vidjeti tek za nekoliko godina kad će se oni vraćati u Split. Isto tako i nekakva priča infrastrukture, poglavito ove odbojke na pijesku koja će ostati na Žnjanu, zapravo stara infrastruktura odbojke na pijesku je obnovljena. Dakle, definitivno nadamo se da će uspjeti preniti pravu emociju koju samo Split može pružiti svojim kolegama, prijateljima, obiteljima i da će to imati efekta i na turizam grada Splita i za dobar glas našeg sveučilišta u Europi. Glamurozno je bilo navečer na otvorenju, a kako je bilo po danu na terenima, saznali smo od organizatora i volontera. Pa slušajte, mislim da s obzirom na infrastrukturu koju smo imali prije ovog prvenstva i naspram ovoga što vidite sada je, ne znam, to kao da dođete iz stojadina u Porschea. Znači, napravili smo ovdje jedno malo čudo, odnosno jedno veliko čudo skupa sa studentskom organizacijom koja je stvarno dala svoj maksimum da ovo sve ovdje izgleda ovako kao što izgleda. Znači, možda ima nekih sitnica koje trebamo doraditi, to ćemo u toku turnira doraditi, ali sve skupa sam jako zadovoljan sa poslom koji smo ovdje napravili, svi skupa. Kakva su očekivanja i kakva je konkurencija, istaknuo je student Mate Glaurdić, koji nastupa za sveučilište u Splitu.
Pa normalno da uvijek idemo do medalje, nema cilja drugoga nego se natjeca za to. Konkurencija je uvijek teška, sve važne ekipe koje su bile i na Ciprusu i ovdje također i također ove što su bile u Zagrebu na Univerzijadi. Ovo je naš domaći teren pa se nadam da ćemo napraviti korak dalje nego što smo bili na Cipru. Uvjeti su, no, nama isto do duše sve nepoznanica, pošto je, kao što možete vidjeti, teren je novi, pjesak je novi, sve je napravljeno, izvrsno, odrađeno je, stvarno veliki posao, kako i za sveučilište, tako i za odbojku na pjesku, općenito u Hrvatskoj, tako da će ići samo naprijed, te se nadam da ćemo idućih par godina predstavljati Split u što boljem svijetu. Najveći je ovo europski studentski sportski događaj u Splitu od Europskog sportskog sveučilišnog prvenstva u košarci 2013. godine, koji će se održavati sve do ove nedjelje. Prvenstva se održavaju pod pokroviteljstvom predsjednice, a organizatori su Splitski sveučilišni sportski savez, Sveučilište u Splitu te Hrvatski akademski sportski savez. Splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara danas je u gradskoj upravi upriličio primanje za veleposlanika Švicarske konfederacije njegovu ekscelenciju Štefana Estermana, kojih su se dotaknuli tema, donosimo u prilogu koji slijedi. Veleposlanik Švicarske konfederacije Stefan Esterman je u nastupnom posjetu gradu Splitu bio 27. srpnja 2015. Danas se ponovno našao u Banovini, ovog puta kod novoizabranog gradonačelnika Andre Krstulovića Opare i to povodom proslave Dana državnosti Švicarske konfederacije koja se organizira u jednom hotelu u Podstranji. Primanju je nazočila i počasna konzulica Elizabet Tomić, gradonačelnika su zajedno upoznali s dosadašnjom suradnjom. Govorili smo o željenim i mogućim suradnji, željeno i moguće suradnje između pojedinih gradova i kantona Švicarske konfederacije i Splitsko-dalmatinske županije, odnosno grada Splita. Dotakli smo se brojnih tema kao što je gospodarska suradnja, ali i transfer znanja u upravljanju pojedinim gradskim i županijskim, odnosno kantonalnim jedinicama. Govorili smo o sličnostima između naših zemalja i ja sam izvijestio gospodina ambasadora i o našim aktivnostima u sanaciji ovog katastrofalnog požara. Govorili smo o mogućoj suradnji i u sanaciji našeg odlagališta otpada. Poseban je osvrt u tom dijelu bio na tehnologije koje se koriste u Švicarskoj i čija bi znanja, ističe gradonačelnik, mogli preuzimati kao poželjan ekološko održivi način. Veleposlanik Esterman je istaknuo koliko voli Split i usporedio prednosti dviju zemalja kada je u pitanju destinacija za odmor. Split je za nas poseban grad, jer je drugi grad po veličini u Hrvatskoj. Grad je ovo u kojem imamo i konzulat. Ovo je i turističko središte. Švicarski turisti rado tu dolaze i Split je svakako jedan od glavnih njihovih destinacija. Srdačni razgovor koji je započeo, nadam se da ćemo nastaviti u narednom razdoblju, a sve na korist građana Švicarske konfederacije, građana Republike Hrvatske i našega grada. Dotaknuli su se još nekih tema za ovaj prvi susret, poput one najsvježije, o posljedicama strašnog požara s kojima se grad tek treba nositi. Znamo da je veliki izazov kako se nositi s posljedicama ove katastrofe, a mi smo izrazili optimizam kako će se priroda oporaviti i da ćemo iz ovoga izučiti vrijedne lekcije. Naravno, i Švicarska i Hrvatska su turističke zemlje. Hrvatska ima prelijepo more, a mi prelijepe Alpe. Dužnost nam je ta blaga sačuvati za generacije koje dolaze. Upravo iz tog razloga razgovarali su i o zaštiti okoliša. Inače, prije nepuna dva mjeseca ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Gabriela Žalac s veleposlanikom Estermanom je potpisala 8 ugovora u sklopu švicarsko-hrvatskog programa suradnje ukupne vrijednosti od 37,9 milijuna švicarskih franaka. Pri završetku su radovi na konzervaciji zavjetne crkvice Gospe od Anđela u Imotskom. Radove financira Splitsko-dalmatinska županija. Zavjetna crkvica Gospe od Anđela simbol je grada Imotskog. Upravo njeno uređenje i konzervacija veliki je doprinos i obilježavanju 300. obljetnice oslobođenja Imotskog i Imotske krajine od Turaka, čiji je završni čin 2. kolovoza. Radovi su detaljno praćeni od stručnjaka konzervatorskog odjela Ministarstva kulture iz Imotskog.
Isto tako na sam blagdan Gospe od Anđela osvijetlit će se i utvrda Topana, također jedna od prepoznatljivih građevina grada Imotskog. Radili su se u principu nekakvi konsolidacijski radovi na zidovima i krovu crkve, gdje je u principu najveći problem bila ta vlaga i voda koja je curila na spojevima krova i zidova i ulazila unutar crkve, razarala iznutra zidove. Znači, radilo se injektiranje donjih dijela zidova protiv vlage. Promijenio se cijeli pokrov na crkvi i na sakristiji, odnosno toj kapelici koja je bila prije pokrivena lomljenim kamenim pločama. Danas smo mi unificirali cijelu tu krovnu konstrukciju, stavili crkvu pod jedan te isti krov i pokrili je kupom kanalicom, stavili sve potrebne slojeve zaštitne, znači protiv prodora kiše, vode i vlage. Unutra se ona opiturala, opet oličila i dolaze nova vrata ovdje na južno i na istočno pročelje, nova drvena vrata. Investicijom Splitsko-dalmatinske županije i nositeljem investicija turistička zajednica Imotski osvijetlit ćemo tvrđavu utvrdu Topana. Naime, od ponedjeljka već je montaža pri kraju. Od ponedjeljka će oko Topanije biti 8 velikih LED reflektora koji će svaku večer osvjetljivati Topanu, na taj način dati jedan sigurno poseban draž ovoj našoj utvrdi. I ono što nas još čeka, dakle, nakon dana grada, vjerojatno na jesen, je izrada još jednog vidikovca na Topani, dakle, jedan plato gdje ćemo napraviti stubište i jedan vidikovac. Paralelno s ovom obnovom uređuje se i okružje župne crkve Svetog Franje. U dvorištu crkve već je postavljen veliki kip Gospe od Anđela, koji će biti blagoslovljen od strane kardinala Josipa Bozanića, također 2. kolovoza. Ta crkvica Gospe od Anđela nastala je nakon oslobođenja Imotske krajine, dakle ona je prva crkva napravljena nakon oslobođenja Imotske krajine od Turaka i na neki način ona je simbol od tog oslobođenja, kad su kršćani napokon mogli slobodno živjeti svoju vjeru ovdje na ovim prostorima, a i naravno je kada su uspostavljene, možemo reći tako, današnje granice Republike Hrvatske, kada je mogao se nesmetano odvijati crkveni život i polako je započeo razvoj župa ovdje u Imotskoj krajini. Zato je taj događaj 300, odnosno taj događaj oslobođenja Imotske krajine za nas važan, ova obljetnica zato za nas važna i nastojimo zato što svečanije obilježiti i duhovnim programima i kulturnim, a i ovim materijalnim zahvatima kojima nastojimo obilježiti, dati jedan trajni pečat ovoj proslavi. Svakako, svi ovi radovi dio su lijepog mozaika obilježavanja velike Imotske obljetnice. Nedavni požari koji su opustošili Split i okolicu jedni su od najvećih ikad viđenih na tom području. I dok se traže načini kako bi se sustav popravio, velike probleme stvaraju i neuređene okućnice i zapuštene parcele kojih na prostoru Poljica ima sve više. Upravo zato dr. Joško Kalilić, iako je već nekoliko godina u mirovini, pokušava osvijestiti brojne građane kako očišćena okućnica može pripomoći u bržem gašenju požara. Umirovljeni ginekolog dr. Joško Kalilić prošlog je tjedna tijekom požara koji je harao Žrnovnicom uspio obraniti kuću. I on sam kaže kako takav požar ne pamti, ali je dobrom taktikom uspio sačuvati svoj dom. Naime, Joško Kalilić dobro je uredio svoju okućnicu i na taj način uspio usporiti vatrenu stihiju. Ali to nije ništa čudno, jer dr. Kalilić je autor projekta Čiste i uređene gradske okućnice. Međutim, ono što ja želim naglasiti, da u slučaju bilo kakvog požara ovakvih razmjera, najvažnije je imati očišćenu i uređenu okućnicu i okolište okućnice, dakle ukloniti suhu travu, grmlje, suhe grane, pa ako su i neka borova stabla preblizu, treba ih ukloniti uz dozvolu nadležnih, jer oni su vrlo opasni ako su preblizu bilo kojem objektu kad dođe do ovakvog požara. To je ovaj požar upravo i dokazao. Dr. Kalilić otkrio je koji je cilj njegovog projekta. Prema tome, u ovom projektu želim motivirati građane Splita, dakle sve vlasnike privatnih kuća, ali i stanare u višekatnicama, da se organiziraju prema onim uputama koje sam ja dao u ovom mojem projektu, kako očistiti okućnicu, kako je održavati, kako je koristiti, kako bi bilo i njima dobro, i turistima, i svima prolaznicima, da grad Split izgleda i sigurnije i mnogo ljepše.
Za sve one koji ne uređuju svoje okućnice postoje i kazne, jer s tim činom ne ugrožavaju samo svoje živote, već i svih onih koji žive u njihovoj blizini. Kalilić je naveo jedan primjer iz inozemstva. Postoji zakon o komunalnom redu koji predviđa veliku financijsku kaznu za one građane koji ne uređuju svoju okućnicu, jer oni dovode time opasnost ne samo sebe i svoju obitelj i svoju kuću, nego i susjede. Evo, na primjer, ja ću vam dati primjer, ja sam bio u Americi gdje sam živio 15 godina. Moj rođak je kosio travu svoje okućnice dva puta tjedno. Pa je mene čudilo, jer je trava bila svega 10 cm visoka, zašto on to radi? A on meni odgovara, trava mora biti 6 cm visoka po zakonu, jer moj susjed ima zakonsko pravo mene tuži da ja ne održavam moju okućnicu, jer time smanjuje vrijednost nekretnine tog susjeda. Dr. Kalilić je do sada zaprimio upite od građana u svezi provedbe projekta, a on je sam upoznao gradske vijećnike sa svojom idejom. Pa evo, čim je izašao u medijima ovaj projekt, već mi se među prvima javio gradski vijećnik Ante Zoričić, koji je jako zainteresiran za moj projekt kojega sam mu poslao. Ja sam poslao inače svim drugim gradskim vijećnicima i gradonačelniku i zamjenicima gradonačelnika i brojnim drugim institucijama, i odaziv je, još su neki građani zvali i rekli da im pošaljem projekt jer su zainteresirani za uređenje svoje okućnice. Eto, ja se nadam, i arhitekt Jerko Rošin također dao je pohvalu ovom projektu. Za kraj, dr. Joško Kalilić istaknuo je kako se nada da će ovaj projekt prije svega upoznati gradski vijećnici i predsjednici Kotareva diljem Splita, čime bi se smanjila mogućnost novih katastrofalnih prizora kakve smo vidjeli 17. srpnja. Više od 12 milijuna kuna izdvojeno je iz EU fondova za revitalizaciju kulturne baštine Kotišine. Realizaciju ovog vitalnog projekta uspješno je započela javna ustanova Makarska razvojna agencija MARA. Projekt revitalizacija kulturno-povijesne baštine zaseoka Kotišina, prijavljen u okviru poziva priprema i provedba integriranih razvojnih programa temeljenih na obnovi kulturne baštine, uspješno je prošao svih 7 faza postupka dodjele bespovratnih sredstava. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije u svojstvu upravljačkog tijela za operativni program konkurentnost i kohezija donijelo je odluku o financiranju. Sa velikim zadovoljstvom i sa ponosom možemo reći da je grad Makarska iz Europskog fonda za regionalni razvoj dobio čak 12,5 milijuna kuna za naš projekt revitalizacija kulturno-povijesne baštine zaseoka Kotišina ukupne vrijednosti 14,5 milijuna kuna. Radi se o strateškom kulturno-turističkom projektu grada Makarska u kojega smo uložili jako puno vremena u samu pripremu. Projektom smo predvidjeli rekonstrukciju i obnovu crkvice Svetoga Martina, rekonstrukciju i obnovu velikoga kaštela u kojega će se implementirati najsuvremenija multimedija u oblik interpretacijskog centra za posjetitelje. Identificirani specifični ciljevi koji se planiraju postići u spomenutu turističku valorizaciju odnose se na kreiranje središnjeg mjesta interpretacije i prezentacije kulturne i prirodne baštine Kotišine, stvaranje jedinstvenih interaktivnih doživljaja za široku skupinu posjetitelja i to kroz inovativnu uporabu najsuvremenijih tehnologija, unapređenje sustava zaštite i upravljanja zaštićenom kulturno-povijesnom i prirodnom baštinom, povećanje zapošljavanja te intenziviranje gospodarske aktivnosti za daljnji održivi razvoj Kotišine. Ljetne radionice stranih jezika za djecu i odrasle u Omiškoj kući jezika i kulture u punom su jeku. Naime, radi se o projektu Kuća jezika i kulture koji proizlazi iz udruge Pro Kulture Split. Osnovni cilj ove ideje je istraživanje učinka kulture i obrazovanja u razvoju grada Omiša i općina u njegovu okruženju. Kuća jezika i kulture organizira ljetne radionice za djecu i odrasle i za sve one koji žele naučiti ili obnoviti znanje stranih jezika kako bi u svom profesionalnom radu postigli bolje performanse. U kući se uči 5 stranih jezika, a u ponudi ih je i više.
Evo, ljetne radionice su nam krenuli odmah sa početkom 7. mjeseca, znači imamo i u 7. i u 8. mjesecu, 8 sati mjesečno je, krenuli smo sa 5 radionica, sa engleskim i sa talijanskim jezikom, uglavnom nam djeca dolaze, po radionici radimo u malim grupama, znači radionica je po 6 polaznika. U kući jezika i kulture zanimljiv je taj poseban spoj jezika i kulture, pa sudjelujući u ljetnim radionicama djeca osim što mogu savladati francuski, engleski, njemački, španjolski, italijanski jezik, upoznavaju se ujedno i sa pozadinom toga jezika, kulturom drugih država i naroda. Nastojim je zaista kroz jezik provući kulturne elemente. Znači, uči se o tom jeziku, o njihovoj baštini. Kroz sve to prolazimo i kroz hrvatsku kulturu i baštinu. Znači, da nije suhoparno učenje jezika, nego da se odmah još nešto dodatno i nauči. Pa više ovako se baziramo na nekakve kvizove, na pjesme, na grupni rad. Ne radimo nekakve rečenice, sada slažemo da smo u gramatici, da smo u teškim nekim zadacima, ipak je ljeto, tako da smo opušteni. Sve veći interes djece za ljetnim radionicama. A koliko na njima uživaju i zabavljaju se, kazali su nam. Zabavno je, nije teško, poznala sam puno prijatelja i... Evo, naučila sam talijanski i na talijanskom smo učili brojati i pisati nešto i tako. Nije nam teško, zabavno nam je, upoznala sam dosta prijatelja i ovo je prva moja radionica ljetna. Upoznala sam prijatelje, sviđa mi se što radimo, nije nam je teško. Kako je kultura stup i centar svega i kako sve od kulture zapravo i polazi, kazala je predsjednica Kuće jezika i kulture Alenka Munitić, koja nam je ispričala kako je nastala uopće ideja za organiziranjem ljetne radionice. Pa to je čak neka moja mala subjektivna želja bila kao majka. Nisam oduševljena da mi dijete 2 do 3 mjeseca baš nema nikakvu zanimaciju. Pa sam nekako mislila da nisam jedina u tome i na kraju se zaista to pokazalo kao tako. Tako da, jer mislim, samo 2 puta tjedno po sat vremena nije puno da se odvoji od njihovog slobodnog vremena, ljenčaranja i uživanja na plaži, kako hoćete. Tako da su to i mnogi roditelji zapravo prepoznali. Tu se djeca zabavljaju, igraju, ali isto tako i nauče. Nekako se i pripreme za nadolazeću godinu i mislim da je to baš onako naišlo na jedno plodno tlo. U gotovo 9 mjeseci rada Kuće jezika i kulture puno toga je napravljeno. I kako se sav rad i trud isplatio, pokazuju pozitivne reakcije gotovo svih polaznika i predavača. Na jesen se očekuju novi programi i radionice. Podsjetimo, Kuća jezika i kulture krenula je s radom u 11. mjesecu prošle godine. I među rijetkima je koja je prepoznala koliko je u jednom gradiću uz more poput Omiša važno poznavanje 2 do 3 strana jezika kako bi se pružila što kvalitetnija i cjelovitija turistička usluga. Bliži se najveća šoltansko-bračka fešta, tradicionalno potezanje mrduje. Tako će i ove godine, u ovu subotu, 17:30, stotine brodica potezati mrduju privezani na konope sa šoltanske i bračke strane. Potezanje mrduje ljetna je manifestacija kojom se želi što više povezati otok Šoltu i Brač. Smješten u splitskim vratima pred bračkim mjestom Milna, maleni otočić Mrduja vječni je razlog prepirki žitelja ova dva otoka. Naime, od davnina postoji legenda o potezanju mrduje u pokušaju stjecanja vlasništva nad ovim malim otočićem. Mi ćemo mrduju potezati ovaj vikend, odnosno u subotu 29.7. Program će početi u popodnevnim satima. Pozivam dakle svih ovim putem koji su zainteresirani da se pridruže na potezanje mrduje sa svojim čamcima. Mi ćemo sa našim brodom krenuti iz Rogača u 14.30 te u 15 sati iz Stomorske. Kratko ćemo pokupiti milnarane u Milni iza 16 sati. Te ćemo se onda svi zajedno uputiti na Mrduju oko 17 sati, gdje je zakazano potezanje u 17.30, dakle svi poji
nositi šoltanske boje majica, a to su ove godine sive. Neka se svrstaju na šoltansku stranu konopa u 17.30. Nakon potezanja mrduje, povjerenstvo će odlučiti čijih bračkih i šoltanskih brodica ima više i tko dobiva pravo posjeda nad otočićem u 2017. godini. A iza tog središnjeg događaja na moru, svi zajedno se vraćaju u Milnu, gdje će šoltanski glazbeni zbor Olinta, koji ove godine obilježio 95. godišnjicu postojanja, održati jedan kratki prigodni program za sve sudionike. Kako nakon svake godine uvesele sa svojim nastupom, biti će proglašen pobjednik, te ćemo se lagano vratiti prema Šolti. Centralna fešta ovogodišnjeg potezanja se održava u Stolmorskoj. U 9.30 je početak te fešte, očekujemo i braćane da će nam se u 9.30 pridružiti sa svojim brodom koji je organiziran kao polazak iz Mjelne. Svečana dodjela vlasničkog lista Mrduje, odnosno vlasničkog pokala, održat će se u Stomorskoj na Šolti, gdje će biti velika fešta na kojoj će nastupiti jedan šoltanski domaći bend Mjesni odbor i brački bend Ljetno kino. Naravno da su posjetitelji oduševljeni. Mi naime svake godine štampamo majice za potezanje Mrduje. Jedan dio gostiju možemo čak ukrcati na naš brod koji ide na samo potezanje. Interes je jako, jako velika, kapaciteta nije normalno previše. Brodovi imaju ograničene kapacitete i moramo poštovati pravila sigurnosti. Koliko vidimo, i te naše majice su doslovno razgrabljene od prvog trenutka kad su došle u naše turističko-informativne centra i isto stvari i sa kartama za brod traži se mjesto više naravno svake godine. Prvo potezanje Mrduje organizirano je od 2008. godine, a sama inicijativa za organiziranjem ove manifestacije krenula je upravo zbog nepostojanja brodske veze između otoka Brača i Šolte. Zbog toga se barem na jedan dan želi što više povezati i upoznati stanovništvo Stomorske i Milne kao i njihovi posjetitelji kako bi vidjeli cijelo kulturno i turističko bogatstvo toga kraja. Splićani vole reći za svoj grad da je najsportski grad na svijetu. Split se uvijek prilagođavao novim trendovima i sportovima, a u posljednje 3 godine u Splitu djeluje klub jednog od najbrže rastućih sportova u svijetu – hokeja na travi. A članovi Spartakusa uskoro će dobiti svoj dom, a to je igralište na splitskom Lučcu ispod stare tvrđave Gripe. Klub hokeja na travi Spartanac nastao je slučajno. Nikola Barbari zajedno je sa svojim kolegama trenirao djecu i odlučio im je pokazati taj sport. Djeca su bila oduševljena s novom igrom, no prava zaraza uhvatila je malo veće. I onda smo se mi treneri zakačili pa smo počeli ostajati iza treninga kad bi roditelji i djeca išli kući. I mi bi igrali 1-1, poslije 2-2, 3-3 i tako se počela formirati neka mala ekipica. I onda smo išli tražiti na internet pravila za hokej na travi. Ja ukucao na Google i izbacilo Hrvatski hokej savez. Ja gledam, ovo već nešto postoji. Ja nazvao na telefon, javio mi se tajnik gore saveza, Slaven Zlatar. I ja sam ga zvao da ga pita neka pravila da mi malo pojasni, jer smo znali da nije cilj samo dati gol. Jer to inače su timski sportovi složeni, a hokej na travi je jedan od složenijih, šta tehnički, šta taktički sportova. I onda je Slaven rekao, govori Nikola, baš je idući tjedan ovdje seminar za hokej trenere u Zagrebu, možeš doći vamo. U tom trenutku već je postalo 15 klubova u Hrvatskoj, igrali su se prvenstva i kupovi. Tako je iz zabave nastala ideja o osnutku prvog hrvatskog kluba u hokeju na travi na prostoru Dalmacije. U početku nije bilo lagano, a svoj teren dobili su tek u 3. godini postojanja. Pa mi smo, kako smo svako malo ostajali negdje bez termina ili bi nam okrenili termine ili svako malo smo imali problema, nismo imali dovoljno termina. Išli smo redovito dole u grad i pitali smo dole u grad Split u službi za sport jel možemo dobiti negdje nekakve terene i da bi mi to ostavili otvoreno za sve, da svi mogu koristiti, a da bi mi uredili samo da imamo te termine da mi možemo trenirati. I na kraju smo nakon dugo vremena što smo to tražili, uspjeli smo dobiti ovdje športsko-rekreacijski centar Lučac Manuš. Svaka zemlja ima svoj nacionalni sport. Hokej na travi itekako je prepoznat, jedan je od najmasovnijih sportova na svijetu, a medalje na olimpijskim igrama osvajale su reprezentacije sa svih kontinenata. Jednako je popularan i među momcima i među curama. A zemlja koja ima najdugovječniju tradiciju u ovom sportu je Nizozemska. U Nizozemskoj je to to je nacionalni sport. U Nizozemskoj gore ima klubova koje broje po 3-4 tisuće članova.
Ja i moji prijatelji tu iz kluba putujemo u Nizozemsku krajem 9. mjeseca, a naš trener hokeja ovdje u klubu, Luka Androja, koji je isto profesor kineziologije, on sada ide u 8. mjesec, tamo ima jednu prezentaciju održati u Amsterdamu vezano za naš twinning project sa hokej klubom Osterbeck iz Nizozemske, jer mi smo s njima, a moram reći, u tome bratskom odnosu kao klubovi. I onda oni dolaze ovdje, oni će ovdje doći u 10. mjesec sa direktorom za čitavu Europu, Normanom Hughesom, ovdje u Split će doći tjedan dana, a mi idemo gore kod njih u 8. i 9. mjesec. Za sada Spartanac nastupa u drugoj hrvatskoj ligi. Seniorska konkurencija više je skupina rekreativaca, no planovi za budućnost postoje. Ali naše najveće šanse su sa našom omladinskom školom koju smo počeli raditi prošle godine. Imali smo 30 djece gdje imamo jako potencijalnih dobrih malih hokejaša, pogotovo hokejašica. I sada baš radimo i upise u tijeku za djecu od 10 do 12 godina od kojih ćemo prvo napraviti nekoliko momčadi. A još sam htio naglasiti da smo zadnjih godinu dana imali, znači, skroz besplatno hokej za djecu. Hokej za djecu, to smo radili u dvorani osnovne škole Brda i cijelu godinu je dolazilo 35 djece na hokej. A ove godine bi tili bi malo povećati rad kluba i malo više da imamo djece u klubu i onda idemo na rezultat. Tako su hokejaši na travi konačno dobili svoj prostor na kojemu će se odgajati i učiti ljubitelji jednog od najpopularnijih i najhumanijih sportova na svijetu. Poštovani gledatelji, za kraj vas podsjećamo na najvažnije teme vijesti. U Splitu svečano otvoreno Europsko sveučilišno prvenstvo u natjecanju u tri sporta. Split domaćin 400 studenata iz 27 europskih zemalja. Splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara primio je danas u Banovini veleposlanika Švicarske konfederacije. Pri završetku radovi na konzervaciji Zavjetne crkvice Gospe od Anđela u Imotskom. Bilo je to sve u vijestima televizije Jadran. Ostanite i dalje uz naš program. Do sutra, lijep pozdrav!